Pisarovina je dobila novu kazališnu dvoranu u sklopu društvenog doma Ivan Goran Kovačić. Kazališna dvorana obnavljala se protekle 2 godine, a obnova je financirana sredstvima Europske unije iz projekta Osnažimo zajednicu s 519.000 kuna. Jednim dijelom je u financiranju sudjelovala i Zagrebačka županija, a ostatak sredstava, negdje oko 1 milijun kuna, utrošeno je iz blagajne općine. Danas, nakon mnogo godina što je ova dvorana bila neuređena i nije bila u upotrebi, imamo zadovoljstvo i sreću i čast da imamo otvorenje, i to ujedno i povodom života i rada zajedničkog izvora Oreba i Emilije Karlovaris, koji imamo tu sreću, živi ovdje u Pisarovini. Danas, znači, imamo otvorenje kazališne dvorane i jedan prigodni koncert kojim se obilježava njihov zajednički rad. A za nas znači puno, jer to su uređene prostorije koje će moći koristiti udruge, a naravno imat ćemo mogućnosti održavanja raznih manifestacija, kazališnih predstava i sve vezano uz kulturu, što nam je evo jako važno, i nadam se da će upotpuniti naše programe i sadržaje i omogućiti nam da se održavaju u ovom prostoru. Kazališna dvorana koju danas otvaramo znači zapravo početak aktivnih aktivnosti, većih i boljih aktivnosti na području kulture, na području naše općine. Dakle, ovo je prva dvorana koja ima uvjete da bude multifunkcionalna, dvorana koja će moći koristiti se i za kazališta, i za određene priredbe, i za kino projekciju, dakle koncerte, sve ono što do sada nismo zapravo imali, gdje smo koristili športsku dvoranu koja nije primjerena, gdje smo koristili druge možda neadekvatne prostore, ovo je upravo takva dvorana. Mi smo zapravo ovo upriličili i imali čast da nam se ponudi jedan ovakav koncert kao što će se večeras dogoditi, a to je 50. obljetnica zajedničkog života i zajedničkog umjetničkog rada naših umjetnika koji žive na području općine Pisarovina, a to je Emilija Karlovaris i izvor Oreb. Dakle, to je jedan jubilej koji je zaista vrijedan, i kad vidite ovdje sve ove naše estradne zvijezde koje su danas ovdje, dakle vidite koji je to nivo koncerta i koliko je pozornosti i poštovanja prema ljudima koji u umjetnosti zaista znače puno, ne samo za nivo općine i grada Zagreba, nego puno šire, čak šire od Hrvatske. Ti izvor Oreb i ja smo 40 godina radili jedno kazalište koje se zvali Sa izvora umjetnosti, i sad je evo 50 godina braka dvoje prekrasnih umjetnika. Sad ćemo baš sudjelovati u ovom krasnom događanju. Izvor Oreb i Emilija, predivna bića, predivni umjetnici, i to je sve što ja mogu reći, meni najdraži. Evo, 50 godina i to se mora doživjeti i u braku i u umjetnosti, i sve posložiti da to dvoje ljudi budu i dan danas tu, svaka čast. Otvorenjem dvorane oduševljeni su i mještani, a posebice oni koji su i sami uključeni u neka kulturna društva. Između ostalog predstavljam i udrugu žena, odnosno klub žena Janice Spisarovine, koja djeluje evo tu u staroj školi, i izuzetno se veselimo ovako lijepom prostoru, prije svega jer ćemo mi moći ovoga prezentirati nešto što mi radimo, a da ne kažem koliko to puno znači za ovakav ruralni kraj koji puno ulaže, moram priznati, evo i općina sama i načelnik općine izuzetno puno ulaže u kulturu, u razvoj općine, i nama je evo sa velikim željom i velikim ovoga nestrpljenjem smo očekivali ovoga otvaranja ove dvorane. Ova dvorana nam se jako sviđa i drago nam je što naša općina ima nova zbivanja u vezi toga, i nadamo se da će u budućnosti imati sve više i više. A stanovnike Pisarovine očekuje pregršt manifestacija u nadolazećem razdoblju. U ovoj dvorani ćemo održavati kazališne predstave,
predstave i imat ćemo koncerte. Za sada nemamo u najavi, ali tijekom ljeta ćemo održavati kinoprojekcije i kazališne predstave. A ovu je priliku načelnik iskoristio da najavi još neke planirane projekte. Prije svega je dogradnja dječjeg vrtića, čija dokumentacija je u završnoj fazi i to će se uskoro dogoditi da ćemo i raspisati natječaj i krenuti sa izgradnjom. I po prvi puta se zapravo dogodilo da ne možemo upisati svu djecu sa područja naše općine, tako da evo, to je nešto što je po prvi puta, veselimo se što ima puno djece. A vrtić bi se prema riječima načelnika trebao otvoriti u proljeće iduće godine.